kad zlatni zraci od zore probude cijel naš kraj. Ulice gradiške nove sa slavče gledao sam ja. Gledam ta sela i gore i cvjetne poljanete, okolo vinogradare kad beru grožđe svoje. Hajdemo sada na strmac izvan grada, djecu planina pruža čari, za gradić ovaj mali, otočić bistri, što grad s planinom spaja i preko polja rodnoga kraja prima ga rijeka Sava. Uzalud ljepote svijeta, zar nije lijepo i tu sa dobrim zločinu da dijelim u svome rodnom kraju. Moj grade, maleni grade, u tebi sreća je sva, po tvojim šumama lijepim mlado sam proveo ja. Hajdemo sada. Želimo riješiti taj veliki broj svjetskih glova i veliki broj oboljelih. Ja osobno smatram da je to veliki broj, jako prvi sam u